Iako je motiv još nepoznat, Željka Miša u razgovoru sa suprugom počinitelja doznala je detalje koji bi mogli biti ključni. Ulični pjevač vjerskih pjesama, kojeg se moglo vidjeti na brojnim hrvatskim trgovima, imao je bipolarni poremećaj, tvrdi njegova supruga s kojom je često nastupao. Venite, alazine. Od mladosti je, kaže, pio antidepresive. Prestao je prije 2 mjeseca jer je mislio da mu više nisu potrebni i da se bez njih osjeća bolje. Supruga tvrdi i da u obitelji nikada nije bio nasilan. Osoba vrlo rijetko odjednom postane impulzivna, agresivna, destruktivna. Većinom mjesecima i godinama pokazuje tako jedno neadekvatno ponašanje i onda to zbog nekih vanjskih ili unutarnjih sila eskalira u ovako težak slučaj. Koja ga je sila navela na monstruozno ubojstvo, a potom da gol šeće ulicom, još se ne zna. Supruga kaže više od 8 godina nije bio kod liječnika, a isteklo mu je i zdravstveno osiguranje. Koliko je takva osoba zbog svoje mentalne strukture opasna za sebe i opasna za druge osobe? Ne znamo ništa o tome je li on bio privođen, dovođen, upućivan, tretiran, ali u svakom slučaju ono što je vrlo važno za javnost, velika većina ovakvih slučajeva se može izbjeći. Kazne za ubojstva su pooštrene prošloga ljeta, međutim, bez prevelike koristi. Nažalost, dogodila se ta situacija u Rijeci, ona djelomično nije vezana za obiteljsko nasilje, dakle, vezana je za čisti femicid, odnosno ubojstvo žene od strane muškarca. Prošle godine ubijeno je 14, a godinu prije 19 žena. Onda vi možete staviti koju god kaznu hoćete, ako i dalje se nasilnike kažnjava uvjetno, blagim kaznama. Ovaj čovjek svojim je ponašanjem i prije odavao znakove da nešto nije u redu. Stručnjaci misle odgovornosti i na građanima da prijave ako to primijete, a na institucijama da reagiraju. Dobro je da se učimo da to nije cinkanje, nego je to povećanje sigurnosti svih. Kao društvo nezrelo se smijemo tome. To nam je smiješno sve dok se ovakve stvari ne dogode, a onda se opet pitamo ko je zakazao. Zakazali smo svi kao društvo. Posljednji slučaj ubojstva žene bio je prije tek 2 mjeseca, kada je u trgovini u Splitu muškarac bivšu partnericu nožem izbo 15 puta. Ovaj riječki slučaj tek se treba rasvijetliti, kao i je li sustav doista zakazao.